Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Poduzetnički mindset. Ovo je posebno izdanje posvećeno krizi koja je izazvala pandemija koronavirusa. Napominjemo kako smo ovu emisiju snimili u skladu sa smjernicama Nacionalnog stožera civilne zaštite, a u svrhu sprječavanja širenja virusa. U ova 2 tjedna od naše prve epizode dogodilo se mnogo toga. Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je pandemiju koronavirusa koji je stigao i u Hrvatsku. Nacionalni stožer civilne zaštite proglasio je karantenu, a s radom su prestali svi čije poslovanje nije nužno za funkcioniranje države. Prometi su pali, a počela su prva otpuštanja radnika. Zbog toga je vlada donijela 63 mjere za spas hrvatskog gospodarstva, ali s mjerama nije sretan realni sektor koji će pretrpiti najteži udarac. Zbog toga se osniva inicijativa Glas poduzetnika koju predvode Hrvoje Bujas i Dražen Oreščanin, javnosti već dobro poznati poduzetnici. Prije nego krenemo na razgovor s njima, pogledajmo kratki pregled događaja od proglašenja karantene. 25. veljače u Hrvatsku je stigao koronavirus. 2. ožujka počinju se otkazivati prvi letovi. 9 dana nakon toga u Hrvatskoj je potvrđeno 16 slučajeva bolesnika zaraženih ovim virusom. U istim danima otkazani su brojne manifestacije, paneli, koncerti i sva javna okupljanja. 13. ožujka HNS otkazuje sve utakmice HNL-a, a premijer Plenković najavljuje prekid rada svih škola i vrtića na period od 2 tjedna. 15. ožujka vlada donosi odluku o iznimnim mjerama kontrole cijena za određene proizvode radi sprječavanja monopola pri određivanju cijena proizvoda. 17. ožujka proglašava se karantena i zatvara se sve što nije nužno za funkcioniranje države, a isti dan vlada donosi i paket od 63 mjere za spas hrvatskog gospodarstva. Kako je istaknuto na samoj sjednici vlade, ovaj prvi set mjera horizontalnog je karaktera i odnosi se na one koji već osjećaju ili će tek osjetiti posljedice epidemije. To podrazumijeva odgodu plaćanja javnih davanja, konkretno odgodu plaćanja poreza na dohodak i poreza na dobit, te doprinosa na plaće u razdoblju od 3 mjeseca uz mogućnost produženja na još 3, a nakon toga omogućuje se obročna otplata duga na 24 mjeseca. Nekoliko dana nakon donošenja ovih mjera na Facebooku se pokreće inicijativa Glas poduzetnika koja ubrzo okuplja više od 6.000 nezadovoljnih članova. Uz podršku brojnih istaknutih poduzetnika, ali i udruženja traže među ostalim oslobađanje poduzetnika od plaćanja poreza, prireza, doprinosa, parafiskalnih nameta, članarina i komunalnih naknada za 3 mjeseca. Traže dakle otpis, a ne odgodu. 22. ožujka u jutarnjim satima Zagreb pogađa jak potres koji nanosi veliku štetu brojnim građanima. Gotovo sve zagrebačke bolnice pretrpjele su štetu, krši se i samoizolacija, a broj zaraženih raste. Sljedeći dan ukida se međugradski promet, između gradova mogu putovati samo građani s posebnim propusnicama, što vrijedi i za korištenje javnog prijevoza. 28. ožujka na dan snimanja emisije u Hrvatskoj je 635 slučajeva, a 4 osobe su umrle. Ublažene su mjere koje se odnose na tržnice, pa tako sada mogu raditi specijalizirane trgovine koje se na njima nalaze, ali uz poštivanje svih mjera Nacionalnog stožera civilne zaštite. Na današnji dan nezaposleno je 140.907 ljudi. Dragi gledatelji, dobro večer. Obzirom da poštujemo smjernice Nacionalnog stožera civilne zaštite, ovu emisiju snimamo u malo drugačijim okolnostima. Hrvoje i ja smo ovdje u studiju, udaljeni 2 metra, a razgovor s drugim gostom, Draženom Oreščaninom, snimit ćemo naknadno. Hrvoje, dobro večer. Dobro večer, Saša. Da li je dobro večer? Kakva je situacija trenutno sa vašim poslovima? Vi ste poduzetnik dugogodišnji. Kako radi Crno jaje? Kako rade ostale vaše tvrtke? Znači, Osiguraj me, Tražilica, Go Home? Dakle, tvrtka Pravi klik je tvrtka koja se nalazi iza navedenih brendova, Crnog jajaka možda najjači brend na tržištu, Go Home, Tražilica nekretnina koja posluje ne samo u Hrvatskoj, nego u svih, recimo, okolnih 6 zemalja, uključujući isto tako Italiju. Možete zamisliti kako sad posluje Crno jaje i kako sad posluje Go Home. Šta bi to značilo? U Italiji imamo pad nekakvih 80-90%, dakle praktički svi naši partneri vodeći portali su nas zamolili da slijedom situacije koja se dogodila jednostavno pronađemo nekakav model i spustimo ne samo naše cijene nego sve druge uvjete. Naravno da smo im izašli u susret u tom kontekstu. Crno jaje je praktički brend koji se izdigao sa vrhunskim i ekstra povoljnim ponudama u segmentu uslužnih djelatnosti svih, dakle hoteli, restorani, kafe, barovi, kozmetički saloni itd. Praktički su oni sada svi zatvoreni.
Kako će biti nama kad su svi naši partneri zatvoreni, pa mi dijelimo njihovu sudbinu. Dakle, mi smo tu doista enormno pali, ali gledajte, mi se ne damo. U cijeloj toj priči, evo imamo i treći brend koji se zove Osiguraj me i taj brend, pošto je praktički sad ne možete ići kod svog agenta ugovarati police auto osiguranja, eto taj brend je iskočio i sad taj brend ima nekakav rast prodaje, ljudi ipak kupuju auto police online. Znači u neku ruku jedan dio vašeg poslovanja se prilagođava ubrzano ovim novim uvjetima, drugi dio poslovanja potpuno stao. Možete li nam malo financijski pokušati predočiti šta to znači? To je strašna šteta. Gledajte, prvo, znači u dvije firme Pravi klik i Siguran klik, jer osiguranje mora biti posebna tvrtka, znači dedicirana za osiguranje. U te dvije tvrtke radi 15 ljudi, ti ljudi ne znaju šta će biti sutra, ali imaju mene i moje partnere Dražena i Đulijana. Mi smo garantirali sljedećih 6 mjeseci da se ne moraju brinuti za svoj posao. I mi ćemo se toga držati. Svi naši zaposlenici ostaju kakva god da je situacija. Mi ćemo posložiti priču, to je naš posao, mi smo direktori tih tvrtki, te tvrtke jedna i druga idu dalje i Crno jaje ide dalje kao brend. Naravno, morat ćemo sada u ovom vremenu naći neki novi model kako i na koji način približiti naše usluge i kako na koji način pomoći svim ljudima koji su sad zatvoreni, oštećeni, nemaju prihoda. Naravno, pritom mislim i na hotele, i na restorane i tako dalje, kozmetičke salone. Imamo jednu ideju, razgovarat ćemo sa svim našim partnerima, nadam se da ćemo se prilagoditi svi skupa i da ćemo u konačnici pomoći tim ljudima koji doista su sad zatvoreni, su morali biti zatvoreni. Gledajte, vi nemate drugog izbora. Ili ćete se zatvoriti i pomoći ljudima u onoj osnovnoj borbi sada, a to je borba za naše zdravlje. Ovako, kad kažete mi ćemo kao partneri u tvrtci zadržati naše zaposlenike, platiti im plaće, znači zašto onda inicijativa Glas poduzetnika? U stvari, vi ćete vaše probleme riješiti. Mi smo možda imali sreću da smo uspjeli uštedjeti dovoljno novca, naše kapitala, koji sad nećemo ići kupovati ne znam nija što smo možda mislili investirati, planirati, već ćemo taj novac uložiti u naše zaposlenike. Ali vlada je donijela 63 mjere kojima se pomaže poduzetnicima u krizi poput vas. Gledajte, šta tu ne valja? da su te mjere kvalitetne i adekvatne. Dakle, imate 63 mjere, nisu sve loše. Imate znači moratorij na kredite, imate implementaciju 3250 kuna u netoj plaći. Dakle, ima tu nekih mjera koje su korektne, ali nisu potpune i nisu u cijelosti adekvatne. Vlada nas je stavila u poziciju nas, poduzetnike, obrtnike, naše zaposlenike, stavila u poziciju da biramo između dva zla. Znači, jedno je zlo poslati čovjeka na zavod za zapošljavanje. Šta je ok ako ti taj zaposlenik ne treba? Ali meni moji ljudi trebaju. Mnogim našim poduzetnicima, obrtnicima i tako dalje, ti ljudi trebaju. To su timovi koji su gradili godinama, desetljećima. Pa nisu mi te ljudi našli tek tako. Pa ja sam 15 godina bildao i gradio ovu firmu. Ja želim s tim ljudima, pa ja sam tim ljudima nekima kum, nekima, razumijete, nisu to ljudi koji su tek tako došli sa ulice. To su naši prijatelji, zaposlenici, ali i prijatelji. A što onda ne valja? Zašto se bunite protiv te 63 Znači, mjere? to sam htio reći. Dakle, stvar je jednostavna. Dali su nam dvije opcije. Jedna, poslati ljude na burzu, gdje mogu dobiti 70%, ali prva 3 mjeseca, a čujemo čak da će se i tih 70% u plaći smanjiti, i to drastično, što ne želimo riskirati sa našim zaposlenicima. I s druge strane nam nude, dakle, 3250 kuna neto u plaći i nude nam odgodu plaćanja poreza na dohodak i doprinose. Ono što mi tražimo je, gospodo, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Ukinute ovaj dio vezan uz odgodu, oslobodite nas plaćanja tih nameta i svi mi nemamo nedoumicu između jedne i druge opcije. Svi mi u velikoj većini ćemo izabrati opciju i uzeti mjere hrvatske vlade i ostaviti što veći broj naših zaposlenih. Cijela inicijativa je nastala u konačnici zato, to je bio ima tu još 9-10 zahtjeva, ali ovo je bio ona cijela iskra koja je digla u ovom momentu preko 80.000 poduzetnika, obrtnika i naših na koncu konca zaposlenika. Svi mi mislimo isto. Cijeli privatni sektor misli isto. Pa HUP misli isto kao i mi. Hrvatska gospodarska komora misli isto kao i mi. Kompletno jedan cijeli privatni sektor po prvi puta u Hrvatskoj misli isto. Pa onda, gospodine Mariću i gospodine Horvat i onaj tko doista mora potpisati mjere, gospodine Plenkoviću, poslušajte nas. Još jedna stvar. Da budemo jasni. I privatni i javni sektor moraju podnijeti ovaj teret. Ne možete amputirati privatni sektor, javni sektor ne može sam. Ali javni sektor je dobio već jamstva, nekoliko puta izrečene od strane premijera i od strane ministra financija, da su plaće sigurne. Tako da su plaće sigurne. Da se I to je u redu. I to u redu, nek se smire ljudi. I oni se isto tako pitaju. Ljudi u javnom sektoru su naši sugrađani. Ali zašto onda plaće nisu sigurne i u vašoj firmi koja je izgubila 80-90% prihoda? Kad vam država zatvori poslovanje, kad ste zatvoreni,
onda država mora uskočiti i platiti, odnosno ne naplatiti porez i namet. Logika je vrlo jednostavna. To tražimo od države, tada ćemo svi biti jedno. I privatni i javni. Zašto tražite od države nešto? Vas prozivaju često puta kao poduzetnika neoliberalne, šta god to značilo, orijentacije, koji često puta zaziva manju ulogu države, a s druge strane se sad čini tako kao da tražite nešto od države. Šta vi u stvari tražite od države i zbog čega? Stvar je jednostavna. Da živimo u normalnim tržišnim okolnostima, da nam poslovi nisu zatvoreni, da ne čuvamo svoje zdravlje. I umjesto ga sad i ja i vi čuvamo, mi smo sad ovdje i nastojimo na neki način motivirati prvenstveno ljude u vladi da promijene mjere. Dakle, da se vratim. Kad su normalne tržišne okolnosti, kad netko na tržištu propadne, sigurno se ja neću javiti prvi da država mora spašavati bilo koga, pa čak i mene ako propadne. Bilo koga. Dapače, mi tražimo i tada, i sada, i u budućnosti manje države, manje birokracije. Naravno, kvalitetnije zdravstvo i tako dalje, u kontekstu pogotovo sada ga vidimo. Ali kad je situacija ovakva kakva je, onda, gospodo, ne možete privatni sektor otpiliti, da tako kaže, amputirati. Jer sutra neće niti javni sektor ništa imati. Pa mi punimo javni sektor na koncu konca. Mi smo ti koji im daju plaće iz našeg rada na tržištu. Tržišta sad nema, zatvorimo priču, privatni i javni sektor zajedno. To tražimo. Iskreno i iskonsko zajedništvo, a ne lažno zajedništvo. I to je ključ. Što onda vi predlažete konkretno umjesto vladinih mjera? Koliko je vaših mjera i što bi one trebale u suštini sadržavati? Da ne nabrajam svih 10. 3 su ključne. Ne odgodama, oslobađanje plaćanje poreza na dohodak, doprinosa i prireza. Oslobađanje plaćanja svih komunalnih naknada, odakle vam uopće obraz naplaćiva komunalnu naknadu za dućan, trgovinu, kafić, restoran, hotel koji je zatvoren, a da ne kažem u Zagrebu, nažalost, i oštećen u potresu koji smo svi skupa vidjeli. Čak se naplaćivalo do jučer, koliko sam vidio, i plaćanje u oštećenim praktički zonama u Zagrebu. Sramot. Mislim da je to promijenjeno, pohvaljujem. To je druga mjera. Treća, naravno, moratorij na kredite, ali ne samo na kredite, nego i na leasinge. Imate dosta ljudi koji su svojim biznisima, poslovanjima dizali leasinge. I oni također trebaju dobiti do godinu dana, oni sami mogu izabrati tu opciju 6 mjeseci ili godinu dana, ali bez kamata. Ko će to sve financirati? Primjerice, banka, ukoliko prolongira leasing ili kredit, ukoliko je to država naloži, imat će određene gubitke. Država će imati određene gubitke ukoliko ne ubere porez, gradovi će imati gubitke ukoliko ne uberu te komunalne naknade. Kako to preživjeti? Odgovorit ću na to pitanje. Stvar je jednostavna. Dakle, sad u ovoj situaciji, gledajte, u ovoj situaciji se traže da privatni sektor diže kredite i pokriva tu razliku. Što je nepošteno i nepravedno. Jer onda opet privatni sektor u cijelosti plaća ceh i trošak krize. I jamči za njega u konačnici. Mi tražimo da država to pokrije. Zašto? Kad država digne kredit, a može ga sad dignuti na tržištu, bilo EU i tako dalje, država sad može doći jeftino, iznimno jeftino, još jeftinije do novca nego mi na koncu konca. I by the way, većina država ili sve države u EU će dizati takav tip i dolazi do takvih kreditnih linija, to se ne zove kredit. Znači, to je dolazak, bilo da se tu radi o obveznicama, dizanju kreditnih linija preko EU. Znači, financirat će na neki način. Država sad mora. Zašto? Jer, pazite, to je jedino i pravedno i pošteno. U tom slučaju, kad država digne kredit, nazovimo to tako, onda plaćamo svi građani Republike Hrvatske, a ne samo privatni sektor. I to mora biti pravilo i to mora biti jasno. Ovo nije nekakva situacija pala s jabuke. Ovo je izvanredno stanje. Ovo nije tržišno uzrokovano ekonomskom krizom, financijsko-nekretninskom. To nema veze sa 2008. Ovo je kriza uzrokovana koronavirusom, zdravstvena kriza, čuvamo naše zdravlje, naše živote broj 1, ova 3 mjeseca da bismo se 4. 5. nadi da ćemo se vratiti na posao. Što je vaša procjena nekakvoga sljedećih 2-3 mjeseca vaših tvrtki u ovakvom stanju? Scenarij A, vlada ne pristane na vaše zahtjeve, mjere ostanu ovakve mlake kakve jesu. Scenarij B, vlada ipak shvati ili na neki način prihvati sugestije i vaše inicijative i ostalih udruga koje zastupaju poduzetnike i nešto se bolje popravi. Znam da ne možemo vjerojatno pričati o razvoju koronavirusa, nismo za to stručnjaci, ali ekonomski gledano za vašu tvrtku, pa možda i za okruženje vaše tvrtke. 2 stvari su ključ. Prva stvar je da vlada prihvati ove mjere da svi uđemo u paket mjera. I to što prije. Nema vremena. Mi možemo osnovati sad gospodarsko-krizni stožer, možemo ga nazvati savjet, whatever. On opet mora savjetovati to. I glas poduzetnika će u cijelosti stajati iza tih zahtjeva dok se god oni ne usvoje. Ne samo u našem ime, u ime svih poduzetnika, obrtnika, na koncu konca zbog naših zaposlenika. To je broj 1. Broj 2, život se promijenio i ovako i onako. Mi ćemo se svi skupa morati prilagoditi. Ja molim državu da ne otvara svoje firme. Ja molim državu da ne zapošljava. Ja molim državu da nađe kreditne linije i te kreditne linije usmjeri u one firme koje sad proizvode i imaju potencijal
proizvodnje i da onda oni zapošljavaju ljude, eventualno sa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, ih jednostavno skupljaju. Znači vi ste jednoga drugačijega, u stvari sad u vladi možda nekakva populistička vlada struja i mišljenje, a možda i među jednim dijelom građanstva, da zašto pomagati onima kojima je sada dobro, pa njima ne treba pomagati. Postoje određene industrije, određeni sektori, prehrambena industrija, distribucija, koje sada rade dobro. Sad vi kažete njima trebamo dati još novaca. Možete to malo pojasniti? Pa naravno. Znači ako sad imate na tržištu nekoga ko može proizvesti, prodati, zaraditi, Neka zaposli ljude. neka zaposli ljude. Točno tako. Znači oni će biti taj jedan, rekao bih, znate, onaj balans. Kad je nas 90% u nikakvoj situaciji, pa neću ja likovati zato što 10% ljudi ipak nešto može. Pa daj Bože da može 20, 30, sutra da može 90% raditi. To šta sad ne mogu, što sam zatvoren je jedna stvar. Ja kao poduzetnik ću morati naći možda i 4. brend. Možda mi je to 15. brend u životu. Propalo mi ih je 10, 3 su uspjela, hvala ti Bože na tome. Nisam vjernik, ali lijepa uzrečica je. Dakle, u svakom slučaju poduzetnici sad moraju pronaći snagu u sebi, energiju u sebi i početi prilagođavati se tržištu, prebacivati biznis što više na online, to je sasvim kristalno jasno. Isto tako nalaziti one proizvode, usluge nažalost sad. Ali proizvode... Dobro, i usluge, ali ne možda osobne usluge. Da, recimo dostava i tako dalje. Ali u svakom slučaju one proizvode koji se sad mogu prodati i plasirati na Pa tržištu. čini se jedna usluga sad dosta dobro radi. To je ovo porezno savjetovanje. Računovođe kažu da padaju od nogu s posla jer su ljudi zbunjeni ovim mjerama. Znači usluge još očito funkcioniraju, samo ne osobne usluge koji zahtijevaju kontakt. Mislim, radi vrhunski posao. Onaj ko sada radi bilo što je potrebno u farmakološkom kontekstu. Dakle, cijele farmacije na nogama na koncu konca. Dakle, gledajte, postoji moment gdje možete nekoga dodatno zaposliti. To su, nažalost, sve opet manje brojke. Tržište je generalno pala, potrošnja je generalno pala. Gledajte, svima je nama slabije. I ovi koji nisu sad na prvom valu će sutra biti. Ovo nije situacija mi, vi, ovi, oni, privatni, javni. To se mora sad izbrisati, dosta, stop, basta. Sad smo Hrvatska. Rekli ste jednu zanimljivu sad opet riječ, potrošnja je pala. Imamo opet dio ekonomista koji su i vezani, ajmo reći, uz vladu, ali neovisni ekonomista smatra da bi smanjivanje potrošnje koje bi se očitovalo u smanjenju ili otpuštanju, smanjenju plaće ili otpuštanju jednog dijela trenutno državnih službenika, javnih namještenika, značilo još težu situaciju za biznis. Kako vi na to gledate? Koliko ta potražnja koja se generira od strane javnog sektora u ovome trenutku pomaže ili ne pomaže? Ili šteti možda zbog troškova? Generalno to je teško biti pametan, da budemo jasni. Sigurno nećete kresati, ajmo reći da je to riječ, ljudima koji su sad na prvoj liniji. Pa kome pada na pamet sad kresati plaće našim doktorima, medicinarima, policajcima, vatrogascima i svima ostalim? A s druge strane, ova kriza je na neki način ponovo postavila ono pitanje koje možda u agenciji za posude tlakom ili... Dobro, svi mi postavljamo to pitanje šta će nam dobraga tako velika glomazna birokracija. To je jedno pitanje koje nije od danas. To je pitanje od jučer, bit će danas, bit će i sutra. I to će se morati dogoditi. Mi ćemo kao društvo morati napraviti jedan reinženjering, jedan redizajn, napraviti jedan novi restart i krenuti ponovo, sad za 3, za 6, za godinu dana, nebitno, ali krenuti ponovo još jače. Ako to ne napravimo, onda je sve ovo za ludu. Sve za ludu i ta borba i da pobjedimo, što ćemo pobijediti, uopće ne sumnjam. Dakle, i ta pobjeda nakon virusa će biti za ludu, jer ćemo samo imati glomazniju javnu upravu, puno više, a o kreditima koje ćemo imati, to da ne pričam, pa ajmo se bar onda sad izorganizirati. Zaduženiji i kompliciraniji nakon krize. Točno tako, ajmo sutra doista digitalizirati dobraga cijeli javni sektor, pa vidjeli smo kako to sad funkcionira. Sad kad je bilo bitno, jedanput imamo online edukacije, da naglo svi imaju nekakve aplikacije, vatrogasci imaju aplikacije, da je nekome trebalo Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje ima aplikacije, sve ima sada. Zavod za zapošljavanje. Dakle, moglo se i prije. Jeste li vi aplicirali za ove mjere, za vaše tvrtke? I planirate li? Pa ja ću iskreno, mi se lomimo i vjerojatno smo bliže aplikacije. Jer izbora nemamo, jer ćemo mi zadržati, kao što sam rekao, naših 15 ljudi nećemo u nekoliko firmi. Neće svi dobiti te mjere, ovi drugi će biti direktno, znači u tvrtci siguran klik, mi nećemo tražiti nikakve mjere, pošto je to osiguranje, osiguraj me. Ono funkcionira, ide svojim tijekom. To nisu neke cifre, da budemo jasni, su sasvim korektne da mogu ljudi živjeti vis-a-vis tog posla. Ali pravi klik koji pokriva ova dva brenda je doista na 0 kuna, praktički smo u velikom padu što se tiče prodaje i definitivno ćemo morati, čini mi se, u konačnici ipak aplicirati. Jer gledajte, rekao sam koje su dva izbora, ili na zavod za zapošljavanje ili ovo, a ja ljude neću slati tamo na zavod za zapošljavanje 6 mjeseci sigurno. Možda vam te mjere mogu pomoći da tih 6 mjeseci... Pa 6 mjeseci, pa jednim dijelom da.
Informacije gledano o grupama na društvenim mrežama, između ostalog dosta se oko toga priča u Glasu poduzetnika na Facebooku, spominjano je i bilo pitanjima novinara, ali i odgovora ministara, da je trenutno jedan veći broj aplikacija stigao, ali te aplikacije poduzetnici često puta i ne razumiju i smatraju previše birokratiziranim. Kako vi gledate na to da neko treba pisati esej koji im objašnjava kako je njegovo poslovanje došlo na krizu? Kako će se uopće to gledati? Hoće li država uopće imati kapacitete da prođe kroz tih desetke ili stotine tisuća zahtjeva za sve te mjere? Pa, mislim da možda će morati zaposliti nove ljude da ih rješava. Da, pa možda bi trebali neke koji su sad na odmoru prebaciti da rade ovo, a ne zapošljavati nove ljude. To svakako nije rješenje. Nikako nije rješenje nagomilavanje javne uprave, da budemo jasni. Ovdje govorimo znači o javnoj upravi, samoupravi generalno i javnim službenicima. No, da, mogli su to kudi kamo jednostavnije, doslovno sa 2 klika, kao što radi cijeli ostali, ajmo reći, zapadni svijet, Europa, Amerika, doslovno 2 klika. Mislim, što ima neko koji je vlasnik restorana objašnjavati i donositi civilne zaštite nekakve papire? Mislim, doista ćemo. Dajte, pojednostavite te stvari, u konačnici možete ih i kontrolirati, pa ako se ispostavi sad, za mjesec dana, za godinu dana da je netko varao, uhvatit ćete ga pa će morati vratiti novac nazad. Čemu je problem? Da, možda je problem u tome što gotovo nikad nismo nikoga uhvatili, to jest ili barem ga pravilno osudili od tih velikih makinacija. Pa ja pozivam sve one koji su lopovi, isto kao što imate lopove, prevarante, korumpirane u javnom sektoru, imate u privatnom sektoru, pa pozivam pravnu državu da doista funkcionira. To je poanta cijelog našeg pravosudnog sistema. Da, doista, hvatajte lopove. Ok. Ajmo se vratiti na biznis. Znači, vi ste vlasnik, između ostalog, i online platforme, vi ste jedan dio usluga prenijeli u taj online svijet i promijenili neke dotadašnje uvriježene načine, modele kupovanja, razmišljanja itd. itd. Trenutno je situacija takva da se promijenilo sve samim tim što su ljudi zatvoreni u svojim kućama, što su zatvoreni lokali, zatvoreni su, rekli smo, hoteli, uslužne djelatnosti. Kakva je trenutno situacija u online kupovini i koliko firmi po vašim informacijama, znam da ste uključeni bili dosta i u razvoj tog cijelog online tržišta u Hrvatskoj, se prebacio na online i kako tu funkcioniraju stvari? Pa definitivno se firme prebacuju na online, ali gledajte, imate opet ovaj drugi dio priča, to je drastičan pad potrošnje, neovisno o tome da li je on offline ili online. Čak i ovaj dio offline vezan uz prehranu, do jučer praktički bio u nekom boomu, ali sad sa svim dodatnim ograničenjima i to je došlo. Da, ljudi čekaju u redu, manje se ulazi. Da, plus ljudi su već kupili. Dakle, i taj online dio, opet imate dvije stvari koje su ljudima recimo teške. Prvo imate hrpetan ljudi koji jednostavno ne kupuju online i ovako onako. Oni neće kupovati ni sad ili će se doista s vremenom će krenuti. S vremenom će oni krenuti. A s druge strane da imate ljude koji se plaše te dostave. On kaže, joj, pa tu mi se nešto dostavlja, da li ima tamo, nema, hoću se zaraziti. Gledajte, ako vaš dostavljač, odnosno ta firma koja radi dostavu, to radi kako treba, sa svim potrebnim zaštitama, mjerilima, predostrožnosti i tako dalje, budite sigurni, a i kad uzmete taj paket, što vas košta malo proći sa maramicom, tu je dovoljno malo, mislim, vode ili alkohola i stvari riješena šta se tiče tog jednog jedinog dodira. Što je daleko 100 puta sigurnije nego da idete u dućan gdje ste u zatvorenom prostoru, ispred vas je bilo ne znam koliko ljudi i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju da. Ali opet informacije koje mi dobijemo vezane u samu dostavu, da nije to bajka niti med i mlijeko. Prvo imate ljude koji sad rade, tu se digao broj zaposlenih, a to su ljudi koji su na cesti po 8-10 sati pa oni padaju s noga. To je jedna stvar. Druga stvar, nije se povećao toliko broj dostava. Zašto? Evo, reći vam zašto. Prijašnji broj dostava bio vezan isključivo, odnosno 90% praktički uz ljude koji su u poslovnim prostorima pa su svojim uredima naručivali nešto za gablec, hranu i tako dalje. Ti ljudi su sad kući, kuhaju, mama, tata im kuha, oni kuhaju, razumijete? Dakle, tu je jedan veliki pad puno promjena koje će morati, od toga se neće biznis će morati adresirati nekakve nove neće moći živjeti, ali s druge strane, može se preživjeti ono. I ljudi preživljavaju. Gledajte, sad je preživljavanje u uslužnim djelatnostima generalno. Jedino što se prodaje znači prehrana, dakle sve vezano za ono osnovne životne potrebe i naravno nekakvi dezinficijensi, maskice i tako dalje. To je sve skupa ovoliko od onoga što se jučer prodavalo. Mislim. Što za kraj možete poručiti poduzetnicima, što iz ovoga možemo naučiti i kako se ponašati u ovoj krizi i kako, da kažem, kad izađemo iz nje, što napraviti u minutu? Pa ja imam jednu riječ koju neću reći. Nemojte budite ljudi sa vašim partnerima, sa vašim dobavljačima, sa vašim kupcima, sve svoje obveze plaćajte ili dogovorite, ako imate problem sa vašim partnerima, model kako ćete platiti obveze, kako ćete u konačnici, kad ovo sve skupa završi, ostati u jednom kvalitetnom odnosu i u konačnici imati opet i te partnere, i te kupce, i te dobavljače i tako dalje. Crno jaje radi točno tako. Mi ćemo ovo preživjeti, mi ćemo zadržati veliku većinu naših kupaca koji nam vjeruje, znaju da će te kupone iskoristiti u dogledno vrijeme. Isto tako naši partneri znaju da im je plaćeno i bit će plaćeno sve ono što se odradilo do zatvaranja,
Nakon što se otvori, nadamo se u 3 ili 6 mjeseci će opet doći ljudi, iskoristiti kupone, bit će plaćeno i to. Dakle, jednostavno ćemo taj krug u cijelosti zatvoriti. Budite ljudi sad, budite ljudi nakon ove krize. A vi poduzetnici, pa niste i poduzetnici bez veze. Ako ne ide prodaja kumpira, prodajte maskice. Ako ne ide izgradnja ne znam čega auta, gradite bicikle. Poanta je, gospodo, snađite se, prihvatite ovo kao izazov, nemojte plakat, kukat, uzimati apauline, nekakve tablete za srce, nego sutra probudite, recite svojoj ženi, ženo, idemo smisliti nešto novo. Idemo. Dragi gledatelji, bio je ovo Hrvoje Bujas, ostanite s nama, vraćamo se za koji trenutak. Dragi gledatelji, dobrodošli natrag. Trenutno je s nama u studiju Dražen Orešćanin i dalje vrijede mjere Stožera civilne zaštite, znači nas dvojica na 2 metra odstojanja i emisija Poduzetnički mindset nastavlja. Dražene, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Vi ste jedan od suosnivača inicijative Glas poduzetnika zajedno sa Hrvojem Bujasom. Vaša tvrtka Poslovna inteligencija je, pa recimo to, potpuno drugačija od tvrtke gospodina Bujasa. Uključili ste se u tu inicijativu na samome početku. Zašto? Pa zato što smatram da je to ispravno. Evo, to vam je nekako najtočniji odgovor koji vam mogu dati na to pitanje. Zašto? Poslovna inteligencija kako trenutno stoji? Poslovna inteligencija stoji dobro. Dakle, mi smo zadržali nivo poslovanja koji smo imali. Naši korisnici su velike tvrtke, uglavnom telekom i banke, maloprodajni lanci i proizvođači u Hrvatskoj i u svijetu. I mi smo se preorijentirali dalje na rad od doma, dakle svi radimo od kuće, svi projekti nam se nastavljaju i funkcioniramo i dalje nesmetano. Dakle, nismo se prijavljivali ni na kakve mjere i nismo za sada u ovom prvom valu ugroženi što se tiče nekakvog opstanka firme. Ali naravno kada se sa vremenom kriza počne preljevati i na naše korisnike će se puno više onda odražavati i na nas. Zašto sam se ja osobno uključio? Zato što smo i mi nekada bili mali poduzetnici, odnosno mikropoduzetnici, sada smo srednji, zato što se sjećam što nam se desilo i kako je bilo u krizi 2008. i 2009. godine. I zato što imam jako puno prijatelja koji su također mali i srednji poduzetnici, koji su u trenutku kad je ovo sve počelo i kad je bilo evidentno da će se kompletna uslužna djelatnost zatvarati, oni su u tom trenutku već bili na koljenima i eto, kada je vlada objavila svoj prvi prijedlog mjera u kojem su obećali svima odgodu plaćanja koji su ugroženi plaćanja poreza i doprinosa, to je nekako na nekako spontani način krenulo. Nas nekoliko se je čulo kroz nekakve paralelne kanale i ta 3 kanala su u stvari konvergirala i tako je u stvari nastala inicijativa Glas poduzetnika. Šta vas smeta u te 63 mjere toliko da ste se, iako vaša firma dobro posluje, iako vama osobno nije loše, odlučili pobuniti, da tako kažem, protiv te 63 mjere i tražiti nešto drugačije, što je dovelo čak do vaše tražnje za smjenom ministra gospodarstva? Pa smeta nas što te mjere pokazuju fundamentalno nerazumijevanje hrvatskog gospodarstva. Hrvatsko gospodarstvo se bazira primarno na mikro, malim i srednjim firmama. 70% zaposlenih, 70% vrijednosti se kreira u tim firmama. I to su firme koje u prosjeku imaju nekakvih zaliha gotovine da mogu preživjeti mjesec ili 2. I jednostavno kada im se zatvori posao, one ne mogu funkcionirati. I najviše me smeta to što naši ministri ne razumiju razliku između riječi otpis obveza po porezima i doprinosa, dakle nećeš ih morati nikada platiti, i odgoda, morat ćeš ih platiti kada sva ova kriza prođe i ja ću biti tako ljubazan da ti omogućim da to napraviš na 24 rate. I ne shvaćaju da sa jedne strane oni kompletno malo i srednje poduzetništvo stavljaju u blokadu, u karantenu,
u kojoj oni ne mogu zaraditi niti jednu kunu, a obveze koje po tome nastaju im ostaju za plaćanje u budućnosti. I u tom trenutku svaki poduzetnik se suočava sa rizikom. Da li da ja nastavim poslovati, da li da ja uzmem ove mjere, da zadržim svoje zaposlenike, da računam da će biti bolje, ili A ako ne bude, šta onda? Znači obrtniku ako ne bude, šta onda? To je omča oko vrata. Gubi On kuću, može gubi- ostati bez kuće, bez svega što je stvarao cijeli život. I njemu je jednostavnije Zatvoriti. zatvoriti i na taj način zaštititi svoje radnike, poslati ih na Hrvatski zavod za zapošljavanje, gdje će oni dobivati naknadu dok sve ovo traje, a poslije toga ko živ ko mrtav. I zbog toga te naše projekcije kažu da sa ovakvim mjerama mi ćemo do kraja godine imati 400.000 nezaposlenih. Što rade druge države u Europi ili u svijetu u ovoj trenutku vezano za ekonomiju i gospodarstvo? Da li imamo neke dobre primjere kojim bi se naša vlada mogla ugledati? Imamo dobre primjere. Te primjere komuniciraju ljudi koji su stručni, koji su napravili komparativne analize tih mjera. Ono što naša vlada komunicira je da su naše mjere super, da su među najboljima i bla, bla, bla. To jednostavno nije istina. Dakle, doslovno druge države bacaju novac iz aviona da bi se to gospodarstvo održalo na životu. Mi se ne možemo usporediti sa nekakvom Njemačkom, ali Njemačka daje za gospodarstvo 800 milijardi eura. Ove mjere koje mi tražimo, to je 4 milijarde eura. Neko će reći možda od gledatelja zašto bi naša vlada trebala dati primjerice vama, meni ili Hrvoju nekakve novce. Vi ste rekli vaša firma posluje dobro, moja firma trenutno posluje relativno dobro, neke druge moje firme malo lošije. Hrvoje je također rekao jedna firma još nekako, ove druge veća firma nikako. Zašto bi nama trebalo davati poduzetnicima novce? I da li nam stvarno treba davati novce i kuda bi ti novci trebali u stvari ići? Jer ovako kad se kaže baca se novce iz aviona, možda da neko ne bi dobio krivi dojam. Pa da, ali ja na to mogu otvoriti vladi protupitanjem. Zašto bi mi davali naše novce vladi? Mi plaćamo poreze i doprinose svaki mjesec. Koliko vaša tvrtka plaća mjesečno primjerice porez doprinosa iz plaće? Plaćamo oko 700.000 kuna Svaki mjesec. svaki mjesec. I koliko imate recimo čak i zalihe? više, nekakvih 800.000. 800.000 znači iz plaća trenutno plaćate državi poreze i doprinosa. I recimo vaš posao nije trenutno stao. Ako bi vaš posao stao, kakve su vaše nekakve opcije za tih 800.000 kuna? Kolika je vama pista da možete izdržati još bez nekakvih otpisa tih davanja za plaće vaših djelatnika? Pa gledajte, kada bi nam posao stao, onda bismo naravno tražili otpise, jer ne bi imali od kuda platiti dugoročno. Mi, sve ukupno, nekakva masa plaća, nas ima 110 u firmi, koju mi isplaćujemo je nekakvih 2,2 milijuna kuna mjesečno. I to nije nešto što mi ubiremo od poreza i doprinosa. To nije nešto što nama neko poklanja. To nije radio, ne radio? To nije radio, ne radio. To su novci koje mi moramo zaraditi. To su ugovori koje mi moramo ugovoriti, to su stvari koje mi moramo isporučiti, fakturirati i naplatiti. Imamo naravno određenu zalihu i likvidnosti i mogućnosti financiranja, ali to isto nije nepresušno. I mi naravno da sad u ovom trenutku nismo aplicirali ni za kakve mjere, jer znamo da za te mjere treba aplicirati one kome je potrebno. Smatrate li vi da treba vama i firma poput vaše u ovoj situaciji otpisivati poreze i doprinose i kako to, ako ne, kako to razlučiti? Pa, moje osobno mišljenje je da ne treba, iako isto tako postoje drugi neki ekonomski analitičari koji su isto sada eksponirani dosta u javnosti, koji kažu ok, treba napraviti kompletan freeze i standstill i svima vratiti jednako bilo da su ugroženi ili nisu ugroženi. Ali mislim da je s jedne strane i pravednije, a sa druge strane i efikasnije što se tiče udara na nekakvu likvidnost države, da mjere koriste oni kojima su te mjere potrebne. Ono što vam isto hoću reći, to je jako važno. Dakle, ti novci koji se sada trebaju dati gospodarstvu da preživi, to su naši novci. To nisu vaši novci.
Vlada nema novaca. To nisu novci vlade. To su novci građana Republike Hrvatske i poreznih obveznika. To je nešto što mi godinama poslušno po svim zakonima uplaćujemo u državni proračun. I što ako se država zaduži ćemo daljih 10 ili 20 godina Ako vraćati. se država Mi, zaduži, ne država. Ne. mi ćemo to i dalje vraćati. I nekakav stav države da se oni brinu za državne novce ili nešto, to treba razbiti. To su naši novci. Mi smo te ljude birali na izborima demokratskim da vode ovu državu I upravljaju dobrim našim novcima. i u lošim vremenima. Kad su dobra vremena, ok, mi vas plaćamo, dajemo novce u proračun. Kad su loša vremena, država tu treba biti za sve svoje građane. I to je bitno. Dakle, to su naši novci. Kad ste krenuli sa inicijativom, inicijativa je bila dosta raznorodna, bilo je tu različitih poduzetnika, različitih veličina firmi, bilo je to različitih pogleda na gospodarstvo, različitih političkih struja. S druge strane, podržalo vas i dosta udruga u startu. Onda ste iza toga izašli sa jednom inicijativom nedavno za smjenom ministra gospodarstva Horvata. Zašto ste izašli i smatrate li da vam je sa tom inicijativom i da vam je ona možda naškodila jer neki možda dionici sada smatraju da ste se uključili u političku arenu, neke možda udruge nisu baš sad toliko čvrste u podržavanju. Šta se trenutno dešava vezano za taj vaš zahtjev? Pa ovako, dakle, prvo, mi kad smo krenuli nije bilo nikakve politike i ni dan danas nema nikakve politike. I to smo vrlo jasno rekli. Hrvoje je neki dan stavio jedan post u kojem je stavio i video na Meštra i napisao je neću politiku u svoju budigu. Dakle, među nama ima ljudi koji su članovi stranaka, ali to što jesmo članovi stranaka, to trenutačno nema apsolutno nikakve veze. Dakle, mi se borimo za opstanak gospodarstva, borimo se za svako radno mjesto. Bilo je puno pokušaja od strane političkih stranaka, bilo da svoje poruke šalju na našu grupu, pa ne znam, pa pozivi na nekakva gostovanja na nekakvim televizijskim emisijama koje su vrlo jasno politički obojene, pa pozivi na nekakve okrugle stolove, pa kopiranja nekakvih naših ideja i mjera. Mi smo sa svima bili pristojni i svima smo rekli ok, hvala na podršci, molimo vas, pratite nas, ali nemojte u grupi ništa pokušavati objavljivati jer vam admini to neće dozvoliti i nećemo politiku u našu butigu. Smjena ministra? Zašto smo se odlučili tražiti smjenu ministra? Odlučili smo se tražiti tu smjenu jer smo vidjeli da jednostavno naš glas i ono za što se zalažemo i ono što je bitno da bi u stvari taj cijeli segment gospodarstva, a posljedično i cijelo gospodarstvo opstalo, jednostavno javnost to ne čuje i to ne dolazi dovoljno daleko. I kad smo zatražili, nismo zatražili ostavku. Dakle, to je isto vrlo bitno reći. Mi smo zatražili premijera Plenkovića da razriješi ministra Horvata. Znači smjenu, ne ostavku. Smjenu, ne ostavku. Dakle, ne dajem svoj mandat na raspolaganje ili ponudio sam premijeru ostavku i trle brle, nego smo tražili razrješenje. To su dvije vrlo različite stvari. Nas, udruge koje nas podržavaju i dalje nas podržavaju, ali neke od tih udruga nisu podržavale zahtjev za smjenu ministra zato što je to naravno i njihovo pravo. Dakle, one su primarno podržale naših inicijalnih 10 zahtjeva. Mi smo u tom trenutku napravili grešku, pa kad smo slali press release je otišlo u footeru ko smo, što smo i ko nas sve podržava. I onda smo zamolili medije da u stvari to izbace. I sasvim je fair da bilo ko od udruga koje podržava naše zahtjeve ne podržava taj zahtjev za smjenu ministra. I tu ih u potpunosti razumijemo zbog toga što oni u ime svojih industrija sa tim ministarstvima pregovaraju o svojim industrijama i isto tako surađuju na puno drugih projekata. I sad da bi to bolje razumio, je li to onda u stvari bio politički PR stunt ili vi i dalje stojite
kod te mjere kod tog zahtjeva da premijer razriješi ministra, obzirom da ste poslali zahtjeve, to jest vaše prijedloge za članove takozvanog stožera ili savjeta kojeg premijer planira organizirati, u kojem ste na vrh stavili upravo tog ministra? On je tamo, dakle, ministar gospodarstva je odgovoran za gospodarstvo u cijeloj državi, to je resor vlade za koji on odgovara. Mi smo poslali službeni zahtjev za razrješenje predsjedniku vlade na njegovu adresu, na adresu ureda, na pres, na građani i nismo dobili nikakav niti službeni niti neslužbeni odgovor. Mi evo još čekamo da nam se premijer Plenković javi i da kaže da uvažit ću vaš zahtjev da razriješi ministra Horvata ili ne, neću uvažiti. A je se premijer očitovao o vašim prijedlozima za stožer? Pa koliko ja znam, do sada službeno nije. Neslužbeno? Niti neslužbeno. Dakle, ono što mi možemo vidjeti iz naše pozicije je da mi smo doslovno, dakle, prošli četvrtak 19.3., odnosno pretprošli, smo izašli sa našim zahtjevima. U 17.00 smo poslali te zahtjeve vladi. U utorak ujutro je vlada proslijedila Ministarstvu gospodarstva te zahtjeve na očitovanje. Nas je stavila CC u tom e-mailu. Nije li to presporo malo do danas da nema odgovor? Svi u biti od vlade u ovom trenutku traže nekakva decizivnija ili odlučnija, brža. Pa ja ne znam šta da vam kažem. Mi smo složili u 7 dana doslovno ni iz čega nekakvu organizaciju koja okuplja sad sigurno oko 100.000 obrtnika, slobodnih zanimanja, poduzetnika, zaposlenih u tim malim, mikro i srednjim poduzećima koji su se uključili preko Facebook grupe ili su se dali svoju podršku kao tvrtka preko Google forme. I ako smo nas 20 dripaca ali nije li čudno da toliko sporo, mislim možda koliko sam shvatio jedan od vaših zahtjeva i brže reagiranje. Evo, znači mi i dan danas nemamo informaciju da li će taj savjet biti apsolutno i ko će u njoj biti, da li će se čak i javno znati. Premijer je sad zadnje izjavio da će se to možda jednom onda kad. Jel vi to vidite možda kao neko ponovno odugovlačenje ili je stvarna namjera? Kako procjenjujete taj savjet? Da li bi to bilo nešto što će stvarno pomoći? To biti još jedna komisija? Dakle, ako to bude savjet, onda je to piši kući propala. To je u stvari razlika koja je vrlo jednostavna. Dakle, krizni stožer znači da je kriza. Ali evo samo da se vratim prvo na ovo pitanje što ste rekli. Naravno da očekujemo da vlada brže reagira, ali isto tako moramo imati na umu da osim ovoga postoji još jedan puno veći problem, a to je zdravstveni problem. I da je, ne znam, vjerojatno 80% fokusa vlade je na suzbijanju epidemije i na podršci ekipi i kriznom stožeru civilne zaštite koji zaista rade fantastičan posao i svima smo im mi do groba zahvalni. Dakle, krizni stožer znači da je kriza. Ekonomski krizni stožer, gospodarski krizni stožer. Da. Krizni stožer ima ovlasti. Krizni stožer civilne zaštite ima zakonsko uporište u Zakonu o civilnoj zaštiti. Kada je trebalo donijeti veće ovlasti i dodijeliti veće ovlasti stožeru civilne zaštite, radila se izmjena zakona po hitnoj proceduri i stožer je te ovlasti dobio. Znači vi tražite nešto tako za gospodarstvo? Tako je. Dakle, krizni stožer za gospodarstvo nema zakonske osnove. I krizni stožer za gospodarstvo, ako bude formiran, jer sad krizni stožer civilne zaštite, on je iznad izvršne vlasti. Znači vi tražite tako isto nešto. Da li u taj krizni stožer po vama trebaju biti uključeni i sindikati javnih službi, primjerice, koji su izrazito sada se aktivirali i guraju se tamo? Apsolutno ne. Zašto? Apsolutno ne. Dakle, ti sindikati javnih službi trenutačno ne štite apsolutno nikoga.
niti imaju bilo kakav interes osim svojih vlastitih osobnih interesa. Za kraj emisije možda jedna poruka. Iz ove krize često puta možemo izvući neke zaključke. Što bi mogao biti pozitivan nekakav rasplet i što možemo naučiti i popraviti kad ovo sve završi? Pa ja mislim da mi moramo ovu krizu iskoristiti za to da napravimo jedan kompletan reset našeg društva i naše države, da izađemo iz ovoga sa čistim smjernicama, da idemo prema Hrvatskoj verzija 2.0 koja će biti puno bolja, u kojoj će mladi ljudi htjeti živjeti, u kojoj će se moći normalno poslovati, u kojoj će vlada i javne institucije biti zaista servis svojim građanima i u kojoj će mladi ljudi iz drugih zemalja Europske unije, ne znam, iz Belgije ili recimo Francuske, htjeti doći, živjeti i raditi, zato što bi to bilo mjesto na kojem oni zaista žele biti. Poštovani gledatelji, nadam se da ćemo sa ovom lijepom slikom uspjeti zadržati naš poduzetnički mindset i stvarno ostvariti ovo o čemu je na kraju gospodin Dražen Orešćanin pričao. Ostanite dobro, čuvajte se i vidimo se uskoro. Pogledajmo koje su još poslovne vijesti obilježile tjedan iza nas. Pandemija koronavirusa gurnula je svjetsko gospodarstvo na silaznu putanju koja će zahtijevati ogromna sredstva za zemlje u razvoju, rekla je izvršna direktorica Međunarodnog monetarnog fonda Kristalina Georgijeva. Ona je izvijestila da je više od 80 zemalja, uglavnom nerazvijenih, do sada zatražilo pomoć MMF-a. Jasno je da smo zakoračili u recesiju koja će biti gora od one 2009. koja je uslijedila nakon globalne financijske krize, rekla je na konferenciji za novinare održanoj putem interneta. Kineski gigant Huawei u ovoj će godini izdvojiti $200 milijuna kao podršku nezavisnim developerima hardvera i softvera, kako bi potaknuli korištenje njihovih kompjuterskih rješenja, a koje će direktno povećati prisutnost njihove tehnologije diljem svijeta. Huawei Cloud trenutno okuplja 1,6 milijuna developera diljem svijeta, a očekuju da će se ovaj broj povećati na 5 milijuna do 2025. godine. U krizi je najbolje ostati dobro informiran. Uz glavne hrvatske medije koji su se i u ovoj situaciji istaknuli, časopis Poduzetnik i news portal poduzetnik.biz također su se profilirali kao brzi i pouzdan izvor informacija, ali i kao najznačajnija informacijsko-edukacijska platforma za sve poduzetnike u Hrvatskoj i regiji. Surađuju s velikim brojem stručnjaka iz raznih područja poduzetničke scene, a sadržaj se najčešće kreira na samom izvoru događaja. Mjesečnik izlazi od 2006. godine, a uvodnik za posljednji broj napisao je dobro poznati Goran Milić. U ovom broju se među ostalim mogu naći intervjui s Tomislavom Knezovićem iz Prostorije, Nikolom Kapraljevićem iz Infinituma, kao i kulturnim ambasadorom Slovenije Mihom Pogačnikom. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan poduzetnički mindset. Pratite nas i putem našeg portala Poduzetnik Biz, kao i na našim društvenim mrežama. Vidimo se sljedeći tjedan, jer od danas emisija ide svakog ponedjeljka i dalje u 20 sati. Hvala vam na pozornosti i lijepi pozdrav.